Ajmo, možemo? Da. Hoćemo pozdraviti drage ljude. Kako ćemo to napraviti? Ćao, pušani. A hej, bakeri? Neki. Hej, bakeri, velik pozdrav svima. Ja sam Marko, sa mnom su, kako se ti zoveš? Buga. Buška. Kako se zoveš? Seka. Seka. Seka Leona i? Ja. I Liam. E, ja. Danas smo vam radili, gle čuda, čokoladni kolač, ali nećete požalit. S višnjama, čokolada i višnje idu odlično zajedno. Svi su vam napisani dolje u opisu videa. Da bi to vidjeli, trebate ispod videa stisnuti na strelicu ili na prikaži više. Evo, vi sad pogledajte kako smo napravili kolač, a onda ćemo probat. Da. Evo, krenut ćemo sa jajima kojima ću dodati šećer sa vanilin šećerom i to ću dobro izmiksati. Duže miksajte da dobijete voluminozniju bljeđu smjesu, a onda dodajte ulje i otopljeni maslac. Sad ću promiješati suhe sastojke, to je brašno, kakao u prahu i gustin. Ako sam nešto zaboravio, pišem vam u opisu videa. I to ću sad u dva navrata zamiješati. Zamiješat ću sa špatulom bez miksera. Najbolje tek toliko da zamiješate. Evo, nisam skroz ni zamiješao, već ću dodati sitnije nasjeckanu čokoladu i višnje koje sam otkoštio i procijedio, da tu nema nekog posebnog soka, nešto sitno može ući, i to ću zamiješati ručno. Vi naravno možete koristiti i otkoštene višnje iz kompota. Evo, smjesa je zamiješana, stvarno jedna predivna smjesa koja će sad ići u kalup, napisat ću vam mjere dolje u opisu videa. Obložio sam ga sa papirom za pečenje. Smjesu ću poravnati i staviti u prethodno zagrijenu pečnicu na 190 stupnjeva, koji 25 minuta. E sad vi sami odredite koliko želite da kolač bude pečen. Ja želim da bude što sočniji, onako još ajmo reći malo ne pečen. Pa sam pekao tako da čačkalica izlazi još dosta mokra, a vrh kolača je lagano formiran. Vi kako želite možete peći do kraja da to bude što više formirano. Malo ćete prohladiti kolač i onda možete već i rezati i uživati. Evo ga, prije nego što se tata otopi, vi navalite, uzmi si. Jedna. Čošak si napiknite, evo ja ću isto tu. Šima, šima kača. Fantazija. Čokoladno, kremasto, sočno, lagano hrskavi ovaj vrh. Fantazija. I višnje lagano kisele. Ovo je fantazija. Inače, olakšajte si život. Koristite višnje iz kompota da ne morate čistiti. Ali ako želite iskoristiti domaće, nije ništa strašno. Šta je bilo? Dobro? Da. Evo, hoćemo, dok se tata nije otopio, Liam udavio. Ajmo još jedan zalogaj i onda pozdraviti. Hoćemo staviti mami? Da. Ja stvarno otapam ove vrućine s katastrofa. Uglavnom, isprobajte, ako napravite, javite nam. Pretplatite se na kanal ako još niste, vidimo se sljedeći put. Ajde, mašte, pa! Ča! Kako kažeš? Ča! Šta ča? Papa čao, čao pus. Kako već? Bok! Ilona! Bok!